Zdravo, programerke. Danas na stolu imam samo Arduino, ali radim na jednostavniju I najvažniju vježbu. Mi volimo komunicirati. Komuniciramo sa prijateljima, s roditeljima. Komuniciramo. Možemo komunicirati glasovno ili verbalno. Ali komuniciramo. Mašine komuniciraju. Sada ćemo vidjeti kako mašine komuniciraju. Ovdje vidimo da imamo dvije LED diode, TX I RX, transmit line, receive line. Tako vidimo da mašine komuniciraju. Svaki put kada učitamo I praznu skicu, naš PC komunicira sa ovom mašinom. Učitat ćemo praznu skicu samo da vidimo šta se dešava s ove dvije LED diode. Vidjeli ste, one su blinkale. Razmijenili su informacije. Prijeći ćemo sada malo na kod. Pozvat ćemo posebnu funkciju. Funkcija se zove serial. Serial begin. Ima samo jedan argument. Koja je to brzina? Brzina komunikacije. Napisat ćemo komentar. Još uvijek smo u setup dijelu koda. Iskoristit ćemo sljedeću naredbu. Print line. Printaj u novoj liniji. Napisat ću string. Zdravo svijete. Ja sam IT stručnjakinja. Točka zarez. Idemo ovo učitati. Mašine komuniciraju. Otvorit ću posebnu aplikaciju koja se nalazi u gornjem desnom ćošku. Zove se Serial Monitor. To je pomoćna aplikacija unutar Arduino IDE environmenta uz pomoć koju mogu vidjeti šta je to što je prošlo kroz komunikacijski kanal. Resetovat ću kontroler. Svaki put kada resetujem kontroler, dobijem istu poruku. Zdravo svijete, ja sam I IT ekspertica. Zašto samo jednom to se desi? Još uvijek sam u setup dijelu koda. Idem napisati nešto u loop dijelu koda. Deklarisat ću globalnu varijablu. Int count. Pridružit ćemo I vrijednost, mada u ceo to I ne mora. Uradit ću sljedeće. Count plus plus. Tačka zarez. Ne vidim da mi se dešava brojanje u loop petlji dok ne uradim sljedeće. Kopirat ću ovo. Izbrisat ću ovaj string. I ovdje ubaciti samo ime varijable. Zadržat ću malo izvršavanje programa na 1000 milisekundi ili 1 sekundu. Idemo da vidimo šta će se desiti. Učitat ćemo aplikaciju. Otvorit ćemo serial monitor, ali prije toga pogledajmo. Svake sekunde TX linija promijeni svoje stanje, odnosno LED dioda na TX liniji promijeni svoje stanje. Znači da mašina šalje kroz komunikacijski kanal informaciju. Idemo pogledati šta to ona šalje. Imamo brojač. Ajmo pokušati nešto bolje. Sada ćemo mi poslati informaciju mašini. Deklarisat ćemo string. Data, kao podaci.
To je globalni string. Ok. Izbrisat ćemo ovo. I uraditi sljedeće. Provjerit ćemo da li nešto iz vanjskog svijeta dolazi na mašinu. Ovo su nove stvari, ali sve to možete naći u help reference. Na dnu imate, imate sve što je vezano za komunikaciju, serial biblioteka. I imamo primjer, available. Možemo ga i kopirati. Jedan dio ćemo iskoristiti. Ako su podaci dostupni, ako podaci postoje, molim te, pročitaj ih. Mi ćemo ih spremiti u naš string. Data je jednako serial.readString. Tačka zarez. I zatvorimo ovu vitičastu zagradu. Uradimo jedan upload. Ok. Uzet ćemo sljedeće. Iskoristit ćemo LED diodu na pinu 13. Moramo je proglasiti outputom. Odmah ćemo ugasiti. Digital write. Promijenimo je stanje, isključimo je. Ponovit ćemo. String, data, pin mode, output, digital write, isključuje. Ako postoje podaci, pročitaj i spremi ih u datu. Idemo malo odlučivati. Ako je string koji je došao, data, jednako, on, digital, write, LED dioda na pinu 13, uključimo je. Kopiram. Moramo biti produktivni. Ako je data off, digital write low. Opet se foliramo. Uskličnik, negacija. Probam ovo kompilirati i učitati. Nešto baš i ne radi kako treba. Sad ćemo da vidimo šta je. Evo, mislim da smo našli šta je greška. Radit ćemo sljedeće. Uslov ćemo ubaciti unutar provjeri da li su podaci došli. Znači, ako su podaci došli, ako postoje, pročitaj. Ako je podatak string on, uključi LED diodu. Resetovat ćemo kontroler. Učitat ćemo aplikaciju. Otvorit ćemo serial monitor i poslat ćemo on. LED dioda se upalo. Ponovo smo uspjeli. Vratite svoje stvari na svoje mjesto.